Postoji nešto gotovo čarobno u trenutku kada uđete u vrt rano ujutro, kada je zrak svjež, zemlja još vlažna, a sunčeva svjetlost se lagano prelijeva preko lišća. Lebdi osjećaj iščekivanja, tiho predviđanje. Kao da će se nešto malo, ali izvanredno, dogoditi. Većina ljudi razmišlja o povrću kao o privremenim gostima. Posadite ih, njegujete, uberete i onda koračate ispočetka. Ali postoji druga vrsta povrća, ona koja se ponaša više kao voćke nego kao obične jednogodišnje biljke. Posadite ih samo jedanput i oni ostaju iz godine u godinu, sezonu za sezonom, nagrađujući vašu tišinu, strpljenje i brigu. Postoji njihov ritam, gotovo meditativna postojanost koja postaje dio vašeg vrtlarskog života. Jednom kada doživite ovo iskustvo, teško se vratiti samo kratkotrajnim kulturama. Ovo povrće vas uči strpljenju, povjerenju i suptilnim radostima obilja. Uzmimo za primjer šparogu. I sada se sjećam prvog reda koji sam posadio na rubu vrta. Bila je to obveza, spora investicija u budućnost. U prvoj godini gotovo se ništa nije vidjelo. Nekoliko tankih izdanaka, jedva primjetnih. Dobro, zabrinuo sam se, misleći da sam nešto pogriješio. Ali ispod zemlje korijenje je gradilo duboku mrežu, pripremajući se u tišini za desetljeća berbi. U drugo proljeće pojavili su se prvi zeleni šiljci. Krhki, doista, ali puni života. A u trećoj godini mogao sam, napokon, ubrati ozbiljnu berbu. Danas, nakon desetljeća, iste biljke nastavljaju proizvoditi uz minimalan trud. Čičoka. Dobro, to je još jedno čudo na sceni. Posadio sam nekoliko gomolja jedne godine gotovo iznatiželje, a sljedeće sezone razmnožili su se ispod zemlje, kao tajna mreža. Izvaditi ih u jesen iz tla jedna je od najmanjih radosti vrtlarenja. Svaki gomolj ima hrskavu teksturu i blagi okus orašastih plodova. Što više berete, to se više čine da se razmnožavaju. Rabarbara. To je hrabra i spektakularna trajnica koja napreduje čak i tamo gdje drugo povrće ima poteškoća. Njeni veliki listovi, poput kišobrana, pružaju sjenu i dekorativan izgled, a stabljike daju kisele i aromatične berbe iz godine u godinu. Volim je saditi u zanemarenim kutovima vrta, gdje pretvara zaboravljene prostore u male zelene oaze. Malabarski špinat, penjački špinat, različito od klasičnog špinata. To je pravo blago za ljetne vrtove. Za razliku od običnog špinata, koji odlazi u cvijet na vrućini, ovaj napreduje. Penje se po rešetkama i ogradama oblikujući bujne zelene kaskade. Njegovi sjajni listovi izvrsni su u salatama ili kuhanim jelima. Jednom uspostavljen, sam se zasijava, vraćajući se iz godine u godinu uz vrlo malo brige. Egipatski špinat. To je još jedna otporna biljka, puna iznenađenja. Njegovi nježni listovi bogati hranjivim tvarima pojavljuju se u grozdovima, a biljka se često ponovno zasijava u neočekivanim stvarima. Jednom sam mislio da je potpuno nestao, samo da bih mjesecima kasnije otkrio malu skupinu kako tiho raste. To je lekcija o strpljenju i povjerenju. Vrt ponekad ima bolje planove od naših. Kupus. Dobro, jedna vrsta višegodišnjeg kupusa, drvenastog, različitog od klasičnog kupusa ili kelja. Izvanredna je. Raste visoko s drvenastim stabljikama i može proizvoditi lišće tijekom mnogo godina. Uberete nekoliko listova, a biljka nastavlja napredovati. Haja, poznata i kao drvenasti špinat. To je impresivna tropska biljka. Posadio sam reznicu bez previše povjerenja, ali u nekoliko tjedana pustila je korijenje i počela proizvoditi velike, sjajne i vrlo hranjive listove. Višegodišnji poriluk. To je još jedno iznenađenje. Raste u busenima i razmnožava se ispod zemlje svake sezone. Mogu berbu obavljati bez straha da ću iscrpiti kulturu, ostavljajući dovoljno za regeneraciju. Zadovoljstvo vidjeti ga kako se širi iz godine u godinu duboko je dokaz da vrt nagrađuje postojanost. To je podsjetnik da su neke biljke ostavljene da slijede svoj prirodni ritam nevjerojatno samodostatne, nudeći i obilje i kontinuitet. Višegodišnji poriluk osjeća se kao stari prijatelj u vrtu. Kineska artičoka, poznata i pod imenom krostne, još je jedno skriveno blago. Njeni mali uvijeni gomolji stoje točno ispod površine tla, čekajući da budu otkriveni. Iz godine u godinu vraćaju se hrskavi i s finim okusom, blago na orah, podsjećajući nas da ponekad nagrada vrta dolazi u obliku iznenađenja. Izvaditi ih iz zemlje mala je avantura,
kao lov na blago posađeno davno, a u svakoj sezoni donose osmijehe. Ovi sićušni gomolji uče nas strpljenju, brizi i radosti otkrivanja, pokazujući da se obilje ne najavljuje uvijek bučno, već raste tiho ispod površine. Tomatiljo donosi i okus i entuzijazam. Njegovi mali plodovi, prekriveni tankom kožicom, pojavljuju se često daleko od mjesta gdje su prvotno bili posađeni, sami se zasijavajući bez truda. Volim razigranu nepredvidljivost koju donose u vrt. Jedne godine ih nađete pored graha, druge se pojave pored ograde. Njihov kiselkasti okus, s citrusnim notama, savršen je za umake i salse, a iznenađenje što ih otkrivate na neočekivanim mjestima čini vrtlarenje uvijek zanimljivim. Bamije su zapravo praktički visoke i robusne, gotovo višegodišnje u odgovarajućim klimama. Cvjetovi su nježni i prolazni, ali mahune se pojavljuju brzo, nudeći berbu za berbom. Ako ostavite jednu mahunu da potpuno sazrije i osuši se, imate sjemenke za jako mnogo godina. Volim pratiti ritam bamije, cvjetove, mahune, sjemenke, tihu lekciju o strpljenju i pažnji. Poznata kod nas i kao jestivi kineski lampion ili zemljane trešnje, sljedeća je biljka. Gotovo je očaravajuće, zar ne? Zlatni plodovi skrivaju se u tankom omotaču, kao od papira, kao mala tajna koja čeka da bude otkrivena. Lako se zasijava i pojavljuje se u neočekivanim kutovima sljedeće sezone. Svaka berba je mala avantura, a radost otkrivanja nikada ne nedostaje. Sljedeća, nazvana i slatki list, višegodišnja je tropska biljka koja raste kao mali grm. Njeni listovi imaju iznenađujući okus sličan grašku i mogu se stalno brati. Jednom uspostavljena, postaje stalna i velikodušna prisutnost u vrtu. Ne traži puno pažnje, ali nudi obilno, savršen primjer tihe velikodušnosti. Moringa, poznata i kao čudesno drvo, raste brzo, izuzetno je hranjiva i vrlo otporna. Listovi, cvjetovi i mahune su jestivi, a biljka se razvija čak i u teškim uvjetima. Orezujem je više puta godišnje, a svaki put kada se vrati snažnija, bogatija, živa lekcija o otpornosti i obilju. Dok razmišljam o ovom izvanrednom višegodišnjem povrću, postaje jasno koliko se vrt može transformirati kada posadite jedan put i pustite prirodu da slijedi svoj tijek. Svaka ima vlastiti ritam, vlastitu osobnost i vlastiti način nagrađivanja s brigom. Ceylonski špinat pravo je penjačko čudo, šireći se preko rešetki i ograda. Njegovi listovi u obliku srca su nježni, hranjivi i izvrsni, kako svježi, tako i kuhani. Gledajući ga kako raste, penje se i proizvodi, podsjeća me na ljepotu samoodrživog razvoja. Špinat ispunjava prazne prostore, pretvarajući ih u zelene i bogate zidove, dodajući estetsku vrijednost vrtu. Višegodišnji kovrčavi kupus nudi stabilan izvor lišća tijekom više sezona. Posadite ga jedan put i nastavlja proizvoditi izdanke. Iz godine u godinu berete listove i ostavljate dovoljno da biljka nastavi rasti. Hodajući luk također je fascinantan. Na vrhovima stabljika oblikuje male lukovice koje same puštaju korijenje, šireći se prirodno kroz vrt. Proizvodi ukusne listove uz minimalan trud i savršeno pokazuje rast kroz samopropagaciju. Jedan od najzadovoljnijih aspekata višegodišnjeg vrtlarenja. Okinavski špinat sa svojim tamnozelenim i ljubičastim listovima vizualno je spektakularan i iznimno hranjiv. Jednom uspostavljen, raste iz godine u godinu, zahtijevajući vrlo malo intervencije. Vrtlarenje s višegodišnjim povrćem potpuno mijenja način na koji gledamo odnos s prirodom. Pa, umjesto užurbanog ciklusa sadnje i ponovne sadnje, ove nas biljke pozivaju na strpljenje, povjerenje i kontinuitet. Posadim ih jedanput i iz godine u godinu. One se vraćaju tiho, ali velikodušno, nagrađujući brigu obiljem. Bilo da govorimo o šparogi, rabarbari, višegodišnjem luku ili manje poznatim biljkama, sve imaju nešto zajedničko. Poštuju vlastiti ritam i uče nas činiti isto. One ne traže puno, ali stalno nude hranu, stabilnost i radost otkrivanja. Vrt izgrađen oko višegodišnjih biljaka nije samo lakši za održavanje, već je i življi, uravnoteženiji. Postaje prostor strpljenja i zahvalnosti, gdje priroda nije užurbana, već ostavljena da slijedi svoj tijek. A u tom procesu ne raste samo vrt, rastemo i mi.